Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večera s nama, evo koje vijesti donosimo u nastavku. I danas stabilna epidemiološka situacija, od petka se ublažavaju mjere. Ponovno su dopuštena svadbena slavlja, restorani mogu raditi i u zatvorenim prostorima, ali kafići i dalje samo na terasama. Studenti Zagrebačkog šumarskog fakulteta na stručnoj praksi u Virovitičkom Twinu stječu praktična znanja u proizvodnji namještaja. Je li sinergija stručnog kadra i Twinove tradicije recept za uspjeh posrnulog drvnog giganta? Vodimo vas u Virovitičko prigradsko naselje Golobrdo i predstavljamo zaljubljenika u starine Zvonka Ivankovića. Svoju bogatu zbirku starih predmeta iz dana u dana dopunjuje novim eksponatima. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 538 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 21 je osoba preminula. Nacionalni stožer civilne zaštite najavio je popuštanje mjera koje će na snagu stupiti od petka 28. svibnja i vrijediti do polovice lipnja. Dozvoljava se okupljanje više od 100 ljudi i ukida zabrana privatnih okupljanja, a javna okupljanja će moći trajati do 23 sata. Dopušta se rad restorana i usluživanje gostiju u zatvorenim prostorima, dok kafići i objekti koji poslužuju samo pića i dalje mogu raditi samo na otvorenom. Na pogrebima nema ograničenja broja osoba, ali sućut se ne smije izražavati bliskim kontaktom, rekao je načelnik stožera Davor Božinović. Na svadbi može biti do 120 uzvanika, moći će trajati dulje od 23 sata, a organizator treba voditi brigu o tome jesu li svi cijepljeni, testirani ili preboljeli COVID-19. Dopušta se i održavanje sajmova na otvorenom uz obvezu nošenja maski. I dalje ostaje zabrana treninga u školskim dvoranama, a u ostalim dvoranama bit će dopušteni. Ukida se ograničenje maksimalno 40% popunjenosti u javnom prijevozu, ali ostaje obveza korištenja maski. Kad govorimo o graničnim prijelazima, djeca do 7 godina starosti koja putuju s roditeljima ili skrbnicima koji imaju negativan PCR ili brzi antigenski test ili potvrdu o cijepljenju, odnosno preboljenju, ne moraju prilikom prelaska granice imati negativan test ili ići u samoizolaciju. I sada, sukladno procjeni epidemiološke struke, ta dobna granica će se podići na 12 godina. Mi ćemo uvijek u svakom trenutku moći provjeriti je li osoba preboljela, je li se osoba cijepila 2 puta plus 14 dana, je li se testirala PCR testom ili brzim antigenskim testom u odgovarajućoj zdravstvenoj registriranoj ustanovi. I naravno da ćemo kao i do sad svakodnevno pratiti razvoj epidemiološke situacije, naravno sad ohrabreni činjenicom da se sve veći broj naših sugrađana cijepi. To su sve elementi koji nam ulijevaju optimizam da ćemo u svakom sljedećem koraku moći ići i sa dodatnim popuštanjima. Virovitički Twin prije nekoliko dana dobio je nove vlasnike. Odnosno, većinski udio otkupila je obitelj Vampovac u čijem su vlasništvu dvije drvoprerađivačke tvrtke, ProWood i Contorte. O preuzimanju novi direktor Mario Mikolaš za sada ne želi govoriti. O stvarnom stanju u tvornici koja zapošljava 500 radnika više će, kaže, znati za nekoliko mjeseci, a tada će javnosti i izvijestiti o planovima. No, svima je jasno da Twin posljednje desetljeće uz gospodarsku krizu stagnira i ne razvija proizvodnju. Pa veseli činjenica da su posljednjih dana u pogonima studenti Zagrebačkog šumarskog fakulteta koji ondje odrađuju stručnu praksu i stvaraju neke nove proizvode. Marko je student prve godine diplomskog studija oblikovanja proizvoda od drva na Zagrebačkom šumarskom fakultetu. U Virovitičkom Twinu u okviru projekta razvoja stručne prakse stvara novi proizvod. Trenutačno ja razrađujem trosjed, to je cofu, i ja imam za svoj zadatak razviti rukonaslon, to je pripremiti ga za proizvodnju. Na stručnu praksu u Twin stiglo je 11 zagrebačkih studenata.
Okusiti kako se teorijsko znanje u velikom industrijskom pogonu pretvara u konkretan proizvod, u ovom slučaju namještaj. Mislim da nam to može puno pomoći za dalje, za cijelo obrazovanje, tako da ne može nikad odmoći, a Twin kao Twin nisam očekivala da je ovako velik. Zapravo je, puno će pomoći za dalje. Ovdje stvaraju nacrte i svu popratnu dokumentaciju, a sljedeći korak je i rad u pogonu. Zadatak im je revitalizirati jedan od starih Twinovih programa namještaja, funkcionalnu i modelarnu dormu koju je za virovitičkog proizvođača namještaja dizajnirao Bernardo Bernardi. Da točno vide na koji način se kroji materijali, kako se površinski nanosi, jednostavno slojevi dolaze do tih efekata na samoj površini, da li drva, da li masiva, furnira, određenih ploča, upoznavanje sa različitim tehnologijama i na kraju u stvari da vide na koji način to može postati jedan dio brendiranja kroz onaj dio marketinga i svega što slijedi. I čini se da će ova suradnja Šumarskog fakulteta i Twina biti na obostranu korist. Do sad smo se bazirali, uglavnom nismo imali nekakvi novi proizvoda, nismo imali što ponuditi tržištu nešto novo svoje Twinom. Pa s tog naslova smo se dogovorili da sa Šumarskim fakultetom radimo češće ovakve stručne skupove sa studentima, koji su inače odlični, puni su ideja. Bez obzira što to možda nije u početku izvedivo, ali ćemo onda uz pomoć mentora i svih ostalih napraviti te da konstrukcijski taj proizvod može saživiti. Korak dalje u tom dijelu će biti ili razvoj tog starog programa na jedan novi način, ili evo ono što ide najljepši dio je kad studenti daju svoj doprinos sa nekim novim idejama u oblikovanju, u konstrukcijama, u nekakvom tehnološkom napretku koji Twin itekako može pratiti kroz CNC tehnologiju i svu tehnologiju koju smo ovdje vidjeli, da se pojavi i na tržištu ta jedna nova kolekcija. Uz nove proizvode, ova bi suradnja Twinu mogla osigurati i prijeko potrebnu stručnu radnu snagu kojom već godinama oskudijevaju. Volim raditi s drvom, obradu i to. Zanima me konstruiranje jako, to mi je onak neka velika ljubav još od srednje drvoljeske. I u budućnosti, ne znam, vidim se pa negdje u pogonu crtajući. Možda u Twinu, vidjet ćemo. Oni su sada nama jako potrebni, jer Twinu unazad nekoliko godina, već dosta godina, nema stručnog kadra, nema pravih diplomiranih inženjera i inženjera koji bi radili na takvom jednom razvoju novih proizvoda. I stoga već su izrazili ovi naši studenti želju. Jedan je čak rekao da bi gotovo sutra došao, da nama bi to puno značilo. Možda su baš ovi mladi ljudi nova budućnost Twina. Da u tom nekadašnjem drvnom gigantu već godinama ne svijetaju ruže, nije tajna. Pred novom upravom, koja je Twin preuzela prije nekoliko dana i o planovima još ne želi govoriti, izazovna su vremena. I prilika da mu se vrati nekadašnji sjaj. U sljedećim minutama dnevnika vodimo vas u virovitičko prigradsko naselje Golobrdo. Mnogi virovitičani u taj brežuljkasti kraj bježe iz gradske vreve i uživaju u prirodi, a među njima je i Zvonko Ivanković. Taj 66-godišnji umirovljenik svakodnevno u svojoj vikendici održava i svoju bogatu zbirku starina koje je godinama prikupljao. Nije mu, kaže, važna materijalna vrijednost, već ona emotivna, zbog koje često poželi još pokoji stari predmet u svojoj ionako vrijednoj kolekciji. Što sve čuva od zaborava, pokazao je i našoj ekipi. Za 66-godišnjeg Zvonka ova je malena vikendica u Golom brdu nedaleko Virovitice raj na zemlji. Ovdje provodi svoje umirovljeničke dane i, kako kaže, odmara dušu i tijelo. Ma mi smo često ovdje, subota, nedjelja, zna ja sin, unuk, pa zna doći čer i zet, ali većinu dođe zna ja sin, pa malo pomogne tako, oni imaju svoje obaveze, onda tako slabo dođu, a mi dođemo često ovdje. A ja sam ti svaki dan skoro ovdje. Pa budem ovdje, dođem negdje oko 90 sati, budem do 4-5 i biješ kuće. Eto, tako da ti je to. I onda kosiš polako sam i održavaš koliko možeš.
prije 25 godina tu je bila drvena šupa koju je Zvonko odlučio srušiti i na istom mjestu sagraditi kućicu u koju će moći, kad god to poželi, pobjeći od stvarnosti. Sa suprugom živi u malenom stanu u središtu Virovitice i dok ona ondje rado provodi svoje slobodno vrijeme, Zvonko jedva čeka pobjeći u Golo Brdo. Tamo se kao u klijetki, a ovdje je zlato. Ovdje je zlato, ovdje je srebro, mir, tišina, prekrasno. U prizemnu prostoriju Vikendice smjestio je srcu najdraže, starine od kojih se, kako kaže, teško odvaja. Ja dođem ovdje, odmah otvorim ta vrata, imam ono stoličko, sjednem i to gledam, da mi još ovo kupim. Tako da, i ja u tim uživam, ja u tim bolje uživam nego da sam stalno. To je meni sve svašta. Najdraži mu je starinski predmet limeni lavor pokojne bake, kojeg bi sa smješkom, kaže Zvonko, da mu to supruga dozvoli, smjestio pokraj kreveta. To sam ja od moje bake, dok je bila stara baka, ja tu ukronjem. Ja sam ju tražio da mi da, joj nemoj Zvonko, to neka uspomena vamo tamo, neko ja ću te ukrat skatat, tako ti bila sam ga ukrije i danas ga imam. Pa jedno dva mjeseca nije ona primijetila i onda šta je, ne znam šta je bilo. I onda smo mi došli konje iz stanu sam je stao u Supolju kod bake i onda kaže bako, Zvonko ti si ukrla ovo, nisam ja, ja nečak, on je ukrao pa se šimi ga u bašću i ja znala da sam ga ja ukrao. S nostalgijom se prisjeća sretnog i bezbrižnog djetinjstva i kako kaže, žali za nekadašnjim načinom života. Djeci ali i unucima kroz starine nastoji pokazati kako se nekada živjelo. Pa da pokažem mladima, napijem mom unuku, pa moji unuki, kad se neka živilo, neko sad dođe, da iznaš unika kod nas, da iznaš na uzmem mobitel, tu čerka tu u nas i dopisuje se. Neka to nije bilo, prije bilo. Onda mi smo znali kopat motikom, vilama to, starinsko. I onda ja pokažem, to je to. Ma da, onda mi unuka kaže, deda, pa to je vaga starinska, pa onda lampa, pa onda nekad se krave muzle, na ove stalovičke se sjedlo za kraj muzle i tako. Onda se čudi, pa tako prije bilo, pa kad bi ona išla na nekada, ne mogla izdurati, ko sada. Zato, onda prije bilo drugačije nego sada. Nije to kad nekad sjede kao stari ljudi, sali subota, završi se petak, završi se posao subota, i do ponedjeljka nema, sjedi se, priča se, neko kod nas, mi samo gas. I opet ne stigne u grad. I opet se ništa ne stigne napraviti. Otac je sina i kćeri i djed dvoje unučadi, a najsretniji je, kaže, kad su svi zdravi. Pa znaš šta, najviše mi je zdravlje, to koliko ne može biti novaca, koliko zdravlje. Da mi je žena, djeca, unučadi, čerka, da mi sin, da mi sve to zdravo bude. A za novaca uvijek se snađe i bit će novaca. A sam nek bude zdravlja. Pa da zajedno s obitelji i prijateljima stvara nezaboravne trenutke u svojoj oazi mira i sreće. Pogledajmo još i vremensku prognozu. Sutra se očekuje djelomice, a na Jadranu i pretežno sunčano. Uz umjeren razvoj oblaka ponegdje može biti pljuskova, uglavnom u gorju i sjeverozapadnim krajevima. Navečer sa sjeverozapada izgledno je na oblačenje s kišom koja će tijekom noći zahvatiti veći dio unutrašnjosti. Na kopnu će puhati slab i umjeren sjeveroistočni vjetar, na Jadranu zapadni i sjeverozapadni, a u Dalmaciji poslije podne s jakim udarima. Najniža temperatura zraka u unutrašnjosti bit će od 5 do 10, na moru između 13 i 18, a najviša dnevna uglavnom od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva. Zbog stabilnog vremena i ugodnih vremenskih prilika bit će povoljni i biometeorološki uvjeti na području cijele zemlje, osobito u prvom dijelu dana. Jačanje na oblake sa sjeverozapada u drugom dijelu dana i u noći na petak uz mogućnost prolazne oborine u sjevernoj i središnjoj Hrvatskoj mogu uzrokovati tegobe kod najosjetljivijih meteoropata. U petak i subotu na Jadranu će biti pretežno, a u unutrašnjosti djelomice sunčano uz mogućnost za malo kiše. U nedjelju će na kopnu i Jadranu prevladavati većinom oblačno s kišom. Na Jadranu će puhati umjerena do jaka bura i sjeverozapadnjak.
Do nedjelje će temperatura zraka biti bez veće promjene, a zatim u unutrašnjosti svježije. Bilo je to sve za danas, gotov je dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Do sutra, lijep pozdrav.